Zahvaljeni su i Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici. Danas, 25. prosinca, crkva i cijeli svijet slavi rođenje Isusovo. Danas u našim crkvama, na dnevnim misama, slušat ćete sljedeći ulomak iz Evanđelja po Ivanu. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo, i svjetlo u tami svijetli, i tama ga ne obuze. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakoga čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu i svijet po njemu posta. I svijet ga ne upozna. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše, podade moć da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama. I vidje smo slavu njegovu. Slavu koju ima kao jednorođenac od oca pun milosti i istine. Evo, braćo i sestre, danas slavimo rođenje, velik događaj u povijesti kozmosa, u povijesti svijeta, u povijesti spasenja, koji započinje nečim vrlo običnim, vrlo neznatnim, vrlo malenim. U jednom neznatnom gradu, gotovo selu, jedna mlada žena u jednoj neznatnoj štalici donijela je na svijet jedno malo dijete, jednu bebu. I ta beba, iako sama po sebi je nezaštićena, neznatna, malena, ne dolazi u sili, nego dolazi gotovo neprimjetno. Jedini koji je primjećuju su mudraci. Jedini koji je primjećuju su priprosti pastiri. No po tom malom djetetu, po tom rođenju, dolazi velika promjena u svijet. Ovaj naš svijet čezne za mirom, čezne za spasenjem, čezne za dobrim odnosima među ljudima, za prestankom ratova, za prestankom zla. I puno puta ljudi su pokušali zlo i ratove okončati nasiljem, velikim stvarima, velikim vojnim mirovnim misijama. I vidimo da niti jedna mirovna misija, niti jedna vojna operacija nije uspjela donijeti mir, nego samo još više rata, još više zla. I zato, ako želimo postići mir koji u srcu osjećamo da bi trebao doći među nas, krenimo drugim putem. Krenimo putem ljubavi. Isus, novorođeni kralj, rađa se i takav želi, kao mali, malo dijete, želi da ga prihvatimo u ljubavi i da ljubavlju mijenjamo svijet. Evo, braćo i sestre, neka novorođeni Isus donese mir i ljubav i u vaša srca, u vaše obitelji, u vaše odnose. I ljubavlju mijenjajmo sebe, mijenjajmo naše bližnje, mijenjajmo svijet na bolje. Svojim riječima želim vam zaželjeti čestit i blagosloven Božić i neka mir vlada u vašim srcima.